Yes. Hvala lijepa, gospodine predsjedniče. Ruralna, planinska I udaljena područja suočavaju se sa energetskom krizom, odnosno energetskim siromaštvom, a jedna od dimenzija toga siromaštva je I niska razina energetske učinkovitosti stambenih zgrada I poslovnih zgrada, što u uvjetima manjih prihoda, a povećane potrošnje, situaciju stanovništva koji živi na tom područjima čini još težom. Stoga pozivam Europsku komisiju na definiranje posebnih programa u postojećim programima fondovima Europske unije kojim bi se olakšala, omogućila bolja energetska učinkovitost, a to znači I pojednostavljenje postupka za korištenje tih fondova I jednako tako informacijsku kampanju koja bi omogućila ljudima koji žive na tim područjima da više znaju I da lakše koriste te fondove kako bi energetska učinkovitost I u tim područjima bila dovoljno velika I time bi se omogućilo ljudima da bolje žive. Hvala lijepa.